Zahvaljujem. Poštovane kolegice i kolege, dakle danas raspravljamo o važnim zakonima koji se odnose na digitalizaciju javne uprave i kibernetičku sigurnost. Evo kao zastupnica stranke Centar, ali neko ko se bavi IT-em ili IT inženjerka sam po struci sa 25 godina iskustva u IT-u, želim se osvrnuti malo i na neku širu sliku digitalizacije u Hrvatskoj i nužnost zaista implementacije i inovacija, novih tehnologija kao što je umjetna inteligencija, ali kako bi Hrvatska na kraju postala moderna, učinkovita država, odnosno kako bi država i pružala na jednostavan način što bolje usluge svojim građanima. Dakle, ovaj zakon o državnoj informacijskoj infrastrukturi predviđa uspostavljanje jedinstvene informacijske infrastrukture za državne institucije sa ciljem da se stvori centralizirani, sigurni, učinkovit sustav razmjene informacija između različitih tijela javne uprave. Naglašava se interoperabilnost, smanjenje administrativnog opterećenja, ubrzanje postupaka, veća sigurnost podataka. Predviđa se jačanje koordinacije između različitih državnih tijela i usklađivanje s europskim standardima i zakonima. A drugi prijedlog zakona o provedbi uredbe Europske unije predviđa provedbu, dakle nove uredbe koja se odnosi na sigurnost mrežnih informacijskih sustava od posebnog značaja i glavni fokus je na jačanju kibernetičke sigurnosti u ključnim sektorima, osiguravajući da svi ključni operateri i pružatelji usluga imaju odgovarajuće mjere zaštite od kibernetičkih incidenata. Uredba dakle traži bolje prijavljivanje incidenata i usklađivanje nacionalnih praksi s europskim standardima. Nalazimo se dakle u doba u kojem se tehnologija, osobito umjetna inteligencija, razvija brže nego što to itko od nas može zamisliti. Umjetna inteligencija već danas transformira različite sektore od industrije do zdravstva, a u budućnosti će igrati još veću ulogu u optimizaciji javnih usluga. Europska unija postavlja ciljeve u digitalnoj dekadi do 2030. uključujući i povećanje korištenja umjetne inteligencije, big data, analitike, dakle velikih podataka i cloud rješenja. Hrvatska stoga zaista treba ubrzati svoju digitalnu transformaciju, mora biti spremna prihvatiti ove tehnologije, integrirati ih u svoje sustave kako bi ubrzala procese, povećala učinkovitost i ulagati u ove tehnologije kako bi ostala konkurentna na europskom i svjetskom tržištu. Za početak ću početi sa dobrim primjerima digitalizacije. Jedan sam spomenula općenito ili u svijetu i kod nas, jedan sam spomenula ovdje u replici. Dakle, kako se nešto može uvesti kad se hoće, kad ima i političke volje za to. Primjer, dakle, Estonije, ona je primjer najbolje prakse u digitalizaciji javne uprave. U prošlom sazivu sam evo organizirala i jedan okrugli stol digitalizacija javne uprave upravo sa gostima iz estonskog parlamenta, sa predstavnicima naših IT startup udruga, predstavnicima javne uprave države, gdje smo zapravo govorili o praksama Estonije i što se od njihovih primjera može primijeniti u Hrvatskoj. Estonija je jedna od prvih država u svijetu koja je uvela e-glasanje, omogućivši svojim građanima da glasaju putem interneta iz bilo kojeg dijela svijeta. Dakle, evo i na posljednjim njihovim izborima više od 50% građana koji su izašli na glasanje su glasali putem interneta bez i jednog incidenta od kad je to uvedeno 2005. godine. Dakle, bez i jednog kibernetičkog ili sigurnosnog incidenta do danas, jer kažemo, obično se kad se spominje e-glasanje, često se ide sa time mogući su incidenti, moguće upravljanje rezultatima izbora itd. Estonski model temelji se na naprednom sustavu digitalne identifikacije, čime se omogućuje jednostavan i siguran pristup svim javnim uslugama. Naravno, takav sustav je građanima uštedio i vrijeme i resurse, istovremeno omogućio visoku razinu transparentnosti i povjerenja u javne institucije. Možemo ali puno naučiti iz njihovog modela. Uvođenje e-glasanja kod nas moglo bi ne samo olakšati građanima sudjelovanje u demokratskim procesima, kao što sam rekla, možda i povećati izlaznost na izbore, pogotovo među mladima i onima koji žive u inozemstvu.
Estonija je dakle pokazala kako se digitalizacija javnih usluga može brzo i učinkovito implementirati pod uvjetom da postoji politička volja i jasna strategija. Jedan drugi lokalni primjer, evo mogu svjedočiti primjerom tamo gdje stranka Centar upravlja u gradu Splitu. Pokazali smo da digitalizacija može biti uspješno provedena na lokalnoj razini. Uvedena je, na primjer, za građane aplikacija Smart City koja povezuje razne gradske sustave, omogućuje građanima da prijavljuju probleme, da plaćaju komunalne račune s jednog mjesta, komuniciraju sa gradskom upravom putem digitalnih kanala. Mogu evo reći da je i gradonačelnik, ne znam, u roku mjesec dana nakon dolaska na vlast uveo udaljeno digitalno potpisivanje, što mu je omogućilo i kad nije u uredu, evo, nedavno je mjesec dana boravio u bolnici, iz bolnice obavljao svoj posao bez ikakvih zastoja. Dakle, ovakvi primjeri zapravo pokazuju da digitalizacija se može provoditi brzo i učinkovito, potrebna je politička volja i fokus na stvarnim potrebama građana. A gdje teško digitalizacija dolazi, iako je ima u tragovima ili ima dijelom, pa evo ovdje kod nas u Sabor. Dakle, iako je dosta stvari digitalizirano, imamo sve naše materijale na internetu i tako dalje, još uvijek potpisujemo dosta papira. Evo, jeste primijetili amandman, ne možete poslati mailom, morate ga isprintati, potpisati, odnijeti u tajništvo. Dobivamo svi u naše klubove isprintane zakone. Doduše, jedan primjer, prije smo dobivali svaki zastupnik svoj primjer, ali evo, ja pozivam da se čak i taj jedan primjer isprintanih dokumenata ukine. Imamo sve to na internetu, kome treba, isprintat će ako mu treba. Pozivam evo da se i digitalizira ovaj sustav prijave za rasprave i za replike. Dakle, sve se to može danas zapravo riješiti na mobitelu. Ali evo da, to je mali moj, onako, stvari koje me onako sitno nerviraju jer su mi nekako kontra vjere moje. O stanju digitalizacije javne uprave i već spomenutom ovdje DESI indeksu, prema dakle najnovijim podacima Digitalne Economy and Society Index ili takozvani DESI indeks za 23. godinu, Hrvatska zaostaje za europskim prosjekom u digitalizaciji javnih usluga. Tu smo na 69%. 69% građana koristi e-usluge, prosjek Europske unije 74%. U pružanju digitalnih usluga za poduzeća imamo 67 bodova, dok je EU prosjek 84. Također, samo je 38% digitalnih obrazaca unaprijed popunjeno, daleko ispod prosjeka koji je 68%. Dakle, pokazujemo određeni napredak, međutim, naša javna uprava nije dovoljno modernizirana, niti dovoljno povezana da bi ispunila očekivanja građana i poduzeća. Sustavi su fragmentirani, nedovoljno intuitivni, neprilagođeni potrebama današnjeg društva koje se sve više oslanja na digitalnu interakciju. Zbog toga, evo, pozdravljam za namjeru da se sve to bolje poveže u cilju poboljšanja usluge građanima. S kibernetičkim incidentima kojima smo svjedočili ovu godinu, svjesni smo da informacijska infrastruktura države i svih sustava ili javne uprave ima problema s kibernetičkom sigurnosti. Mene posebno danas još uvijek zadivljuje incident o nedostupnosti sustava HANFA-e koji se dogodio u veljači ove godine. Dakle, agencija koja bi trebala nadzirati kibernetičku sigurnost drugih financijskih institucija izgleda ne vodi nikakvog računa o svojoj informacijskoj sigurnosti, pa tako izgleda nema nikakve planove oporavka, nikakve planove kontinuiteta poslovanja koje bi trebala i testirati najmanje jednom godišnje. Izgleda se to u agenciji HANFA ne radi. Pozivala sam na raznim odborima i državnu reviziju da provede izvanredni nadzor, IT reviziju, izvanrednu IT reviziju HANFA-e. Ne znam je li to do danas napravljeno, čini mi se da nije, dakle nemamo
zapravo nikakvih ozbiljnih rezultata istrage što se tamo dogodilo. Dakle, sustav HANFA je bio nedostupan danima i danima. Po nekim informacijama koje imam, jednostavno im je sve sprženo. Došle su IT tvrtke koje su cijele sustave dizale iz početka od nule. To je jednostavno nedopustivo, pogotovo za neku agenciju koja nadzire kibernetičku sigurnost drugih ustanova. Dakle, nadam se da ostali sustavi koje ovaj zakon pokriva i o kojima govori, kompletna ili državna informacijska infrastruktura, da su naučili iz ovih incidenata, ažurirali svoje procedure kontinuiteta poslovanja i planove oporavka i da ih redovito najmanje jednom godišnje testiraju. Jedan od ključnih problema na koji isto tako želim skrenuti pozornost, ovdje već spominjam, dakle, nepravedan sustav javne nabave IT usluga, nažalost svjedočimo dugogodišnjem pogodovanju privilegiranim dobavljačima koji stalno pobjeđuju, uvijek isti ljudi, iste firme pobjeđuju na natječajima za razvoj IT sustava za državu, dakle, često bez stvarne konkurencije. Takve tvrtke monopoliziraju IT tržište u suradnji s državom, primjeri kao što je afera Cvjećarnica, famozna afera, ili tijekom lockdowna, tijekom pandemije, dakle, sredstva dodjeljivana nepoznatim tvrtkama bez ikakvog iskustva u području tehnologije, ali su bili, ne znam, rođaci, nećaci, podobni prijatelji ministara, dakle, to su, pokazuje, dakle, ozbiljne sustavne slabosti, odnosno korupciju i pogodovanje i u ovom sektoru, da ne kažem, sve to skupa dodatno narušava povjerenje građana i profesionalaca u IT sektoru. Još jedan problem kojega bi spomenula u IT sektoru vezanom uz državu, imamo onaj problem zapošljavanja IT stručnjaka u javnoj upravi, dakle, plaće u javnoj upravi ne mogu konkurirati privatnom sektoru, niti jedan IT-evac je li danas, odnosno teško će se zaposliti u javnoj upravi kad u privatnom sektoru danas može ostvariti 3, 4, 5, 6 puta veća primanja. U kontekstu kibernetičke sigurnosti i regulacije, osvrnut ću se, spomenula ovdje i kolegica, je upitala, dakle, HAKOM, regulatornu agenciju koja upravlja tržištima elektroničkih komunikacija i često je bila predmet kritika zbog manjka transparentnosti, a i zbog imenovanja vodstva na temelju političkih kriterija, je li, dakle, upitno je da jedna, evo, takva agencija izabrana je, dakle, za koordinatora, može li takva agencija koja ima problema s transparentnošću političkih imenovanja učinkovito regulirati ključne dijelove hrvatske digitalne infrastrukture. Dakle, kao zaključak, digitalizacija je ključna za modernizaciju naše javne uprave, sustavne reforme su neophodne, potrebno je rješavati probleme u sustavu javne nabave, osigurati ravnotežu između kibernetičke sigurnosti i inovacija, povećati transparentnost u dodjeli IT ugovora. Dakle, digitalna transformacija mora uključivati nove tehnologije poput umjetne inteligencije i postaviti građane u središte sustava. I mi i kao stranka Centar, dakle, od samog početka zalažemo se za otvorenu, transparentnu, učinkovitu javnu upravu koja koristi tehnologiju da bi unaprijedila život građana, a ne kako bi ga zakomplicirala. Zahvaljujem. Sada će u ime Kluba nezavisnih zastupnika govoriti poštovani kolega Zurovec. Izvolite.